22 dana su prošla od kako je Rusija izvršila invaziju na Ukrajinu. Za to vrijeme gotovo 3 miliona Ukrajinaca izbjegli su iz svojih domova, a više od 2000 ljudi je do sad poginulo, mada se strahuje da bi taj broj mogao biti znatno veći. Ukrajinci ginu u redu za hljeb, kao nekad Sarajlije. Diplomatski pregovori još uvijek nisu dali značajne pomake, a ukrajinski predsjednik Zelenski je u svom obraćanju pred njemačkim Bundestagom optužio Njemačku da je svoju ekonomiju stavila ispred sigurnosti Ukrajine. Zahvalio je Njemačkoj na pomoći, ali je kazao da je ona došla prekasno. Rusi nastavljaju sa svojim agresorskim napadima. Satelitska snimka koja je napravljena prije dva dana prikazuje rusku riječ djeca, napisanu velikim bijelim slovima na pozorištu u Mariupolju, koje je danas sravnjeno sa zemljom. Pozorište je služilo civilima kao sklonište od napada, a u njemu je boravilo više od 1000 žena i djece. Prema posljednjim informacijama većina je preživjela. Međutim, zbog trenutnog granatiranja još uvijek nije moguće procijeniti je li neko izgubio život tokom ovog napada. Najmanje jedna osoba je poginula, a tri su ranjene, kada su na stambenu zgradu u Kijevu pali ostaci srušenog projektila. Pored toga, iz ruševina je u Černohinu izvučeno 5 tijela, među kojima je bilo i troje djece. Zakazana je i hitna sjednica Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija, kako bi se članice dogovorile o potezima vezanim za humanitarnu krizu u Ukrajini. Zelenski je održao oštar govor pred zastupnicima u Bundestagu, poručivši da je pomoć stigla prekasno. Svake godine političari kažu nikad više. Sad vidim da su ove riječi bezvrijedne. U Evropi se uništava narod. Mogli smo vidjeti vašu spremnost da nastavite poslovati s Rusijom i sada smo usred hladnog rata. Mir je važniji od prihoda. Njemačka je svoju ekonomiju stavila ispred sigurnosti njihove zemlje uoči ruske invazije. Pozivam vas da ne dozvolite da novi zid dijeli Evropu. Putin je žestoko iskritikovao svoje sunarodnjake koji ne podržavaju invaziju na Ukrajinu, nazvavši ih nacionalnim izdajicama. Oni misle da pripadaju višoj kasti, višoj rasi. Takvi ljudi ne razumiju da ih Zapad koristi kao potrošni materijal. Želi podijeliti naše društvo i koristeći svoju petu kolonu uništiti Rusiju. Ruski ljudi će uvijek uspjeti razlikovati prave patriote od gadova, ološa i izdajnika i ispljunuti ih na pločnik poput muhe koja im je slučajno uletjela u usta. Uvjeren sam da će takvo prirodno i nužno samopročišćavanje samo učvrstiti našu zemlju. Ministarstvo odbrane Velike Britanije objavilo je najnoviji izvještaj o ruskoj vojsci, u kojem se navodi da su ruske snage u Ukrajini morale pribjeći korištenju starog i manje preciznog naoružanja, što će najvjerovatnije rezultirati većim brojem civilnih žrtava. Nakon što je Biden Putina nazvao ratnim zločincem, reagovali su iz Kremlja. Najvažnije od svega, šef države koja je godinama bombardovala ljude širom svijeta i države koja je bacila atomsku bombu na već poraženi Japan, mislim na Hirošimu i Nagasaki, ne može to reći. Tokom telefonskog razgovora sa Putinom, Erdogan je poručio da bi uspostavljanje trajnog primirja u Ukrajini otvorilo put iznalasku dugoročnog rješenja. Također ponovio je ponudu da Turska organizuje sastanak Putina i Zelenskog u Ankari ili Istanbulu, jer, kako kaže, sporazum o nekim temama traži dogovor lidera. Koji su naredni potezi? Hoće li se sastati dvojica lidera ili će agresija na Ukrajinu postati još krvavija?